Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Kolovoz je stigao do 27. dana, a mi u 17 sati na početak još jedne županijske panorame. Ona će danas biti glazbeno obojena od džeza u Ljubuškom do gosta u studiju koji je godinama u glazbi, između ostaloga. To je samo dio sadržaja u tri dijela današnje emisije. Ostanite s nama. Koliko vas, dragi gledatelji, sluša džez? Vjerojatno malo, ali moramo priznati da nam većini paše uhu kada čujemo tu živahnu glazbu, zašto je Ljubuški postao središte džeza i kako se probudio interes za sviranjem, pogledajmo u nastavku. When the Saints go marching in. Već pri samom dolasku u krug glazbene škole širio se zarazan jazz ritam koji nam je nedvojbeno kazao da smo na pravom mjestu. Nakon što je Ljubuški jazz fest započeo koncertom Marka Tolje i Big Benda Makarska, te tako ovaj grad izdvoji od bilo kakve slične glazbene ponude u Hercegovini, nastavak priče je uslijedio seminarima za sve one koji žele upoznati, unaprijediti svoje znanje i sviračko umijeće u jazzu. Ima nas nekoliko tu u glazbenoj školi profesora koji inače privatno volimo džez, svirati i pjevati. I razgovarali smo kako zainteresirati učenike prije, to je bilo već ima više od 3-4 godine, kako malo više zainteresirati učenike da krenu vježbati, da krenu raditi ovaj program, nastavni plan i program klasične glazbene škole. I vidjeli smo da neki se učenici često interesiraju za popularnu glazbu. Naravno, to im ne možemo ubaciti u nastavni plan i program jer ne postoji. I onda smo tako krenuli neke vanškolske aktivnosti, prvo sa bendovima učenika, da ih malo više zainteresiramo i stvarno smo vidjeli da im to budi motivaciju i za ovaj rad u glazbenoj školi. I čak smo napravili koncert koji je već postao tradicionalan. Znači, osim ovih naših koncerata, božićni koncert, završni koncert gdje se svira isključivo klasična glazba, koncerti su u crkvi, onda imamo taj koncert na samom kraju nastavne godine koji radimo na otvorenom u parku i gdje nastupaju bendovi učenika koji izvode Pink Floyda, Rolling Stones i tako dalje. I to smo stvarno primijetili da im je izuzetno drago i da su se neki zaista probudili i probudio im se interes ne samo za tu vrstu glazbe, nego im se probudio interes i za klasičnu glazbu više. I kako imamo dobar primjer ovoga seminara klasične glazbe Ardea i u Hrvatskoj imamo mnogo mogućnosti, onda smo mi razgovarali, vidiš da ovakve stvari nema uopće mogućnosti da im pružimo da oni tu mogu, znači, prisustvovati jednom, sudjelovati na jednom seminaru takve vrste i eto, rodi se ideja za taj jazz seminar, odnosno jazz festival koji je prerastao u jazz festival. A prijavljene nije čekao bilo tko, već poznata imena jazz scene iz Hrvatske, Slovenije i Srbije. Prvo smo se spustili u donji dio zgrade gdje su svoj ritam usklađivali bubnjari. Kada se susretnete s glazbenim znalcima, najbolje ih pustiti da ispričaju ono što znaju. Evo, čini mi se da su ovdje u Ljubuškom na jazz radionici bubnjari, ovdje i doslovno underground. Pa za bubnjara uvijek ta priča, znači mi moramo da budemo sprinter i ostala ekipa Ninja Kornjač. Mi smo dole u podzemlju, kao što si rekao, vjerovatno svi znamo razlog, ali trudimo se da to baš i ne bude neki stereotip bubnjari kao bubanj je glasan instrument pa mora u podrumu, pošto danas moram da priznam da ova ekipa koja se prijavila za ovu radionicu i za ovaj workshop, da su zapravo svi na svoj način veoma karakteristični svirači, kada to kažem, mislim da su veoma muzikalni. Znači, danas smo malo isto svirali zajedno i mislim da je taj njihov neki dinamički opseg u toku svirke može jasno se primeti da imaju svi veoma, veoma zavidno sviračko iskustvo. Što sa nekim bendovima rock muzike, što funka, džeza i tako dalje.
Evo sad imamo primjer ovog divnog momka ovdje sa nama koji je zajedno sa mnom sada malo muzicirao. Svirali smo Watermelon Man, čuvenu kompoziciju, nazovimo ili jazz ili kako god, funk, fusion. I ono što ja uvek stavljam akcent na to da je bubanj melodijski instrument. Znači nije samo da se lupa i da se udara, i onda su nas zbog toga i gurnuli u podrum, pa se mi sad borimo da se popnemo makar na prizemlje i prvi sprat. Sam prvi kontakt sa instrumentom, znači to je otprilike kao, eto, prva devojka, da kažem. Znači tu se ne vodi nikakav rat između toga, ne bije se instrument i tako dalje. Znači vodi se ljubav, upoznajemo se, znači to postoji jedna posebna emotivna veza sa svojim instrumentom, ali kad to kažem, to podrazumeva na početku prvo štimovanje instrumenta, sama postavka, jako je bitno, naravno, to su neke, možda zvuče elementarne stvari, ali jako važne za dalji razvitak svakog pojedinca, da ne bi nakon par godina došlo do, ne znam, nekih zdravstvenih problema, bolu, kičmi, glavi i tako dalje, pa onda se troši novac na masaže, što sam ja grešio u početku, pa sam onda počeo to da ispravljam. Jer ovo je fizički posao, je li tako? Pa, mislim, sve, u svaki instrument zahteva posebno neku fizičku kondiciju, takođe i umnu. Znači, ovo je, mogu slobodno reći, sve u jednom. Znači, naravno, možda malo više iziskuje fizičkog rada, ali takođe je, mora dosta da se, kako mi kažemo, uključi glava, mozak, jer je koordinacija razdeljena na sva četiri dela. Zašto bubnjevi? Pa bubnjevi su mi najinteresantniji instrument. Bio sam iz početka, sam se bavio pjevanjem, ali i poslije kako sam, buben sam počeo svira prije 8 godina, tako nešto. A buben se uzeo ne samo zato što je ritmički instrument, već zato što je i harmonijski, odnosno melodijski, kao što je rekao kolega Vladimir. Kažu da je najteže naći bubnjara u grupi. Bar iskusni ljudi kažu da je dobro bubnjara danas najteže naći. Pa jest, bubnjara i bas pogotovo. To je stvarno preteško jer se svak baci na gitaru ili na klavijature i to je baš zeznuto. Pogotovo u manjoj sredini. I što kada je u zadnji tren došao poziv, trebalo bi doći u Ljubuški i držati malo seminara. Mm-hmm. Jeste li razmišljali, pa kakav je to jazz seminar radionica u Ljubuškome, koje su vam prve misli prolazile kroz glavu? Jer Ivana je kazala da nisu baš ovakve radionice česte, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i šire. Pa, naravno, ima smisla ovom što si ti naveo. Sa druge strane, mislim da ja sam bio, naravno, pozitivno iznenađen i Zvezdan Ružić, moj prijatelj i odličan muzičar koji me je nazvao i rekao da postoji ideja da se napravi to. Ja sam, nažalost, otkazao moju maturu, 20 godina mature srednje škole. Ali, sa druge strane, ne žalim, svakako šalim se, mislim, bit će, sledeći put ćemo se svakako družiti dole sa mojim prijateljima. Kakva god da je muzička karijera i koliko god da je muzičar uspešan na bilo kojoj, kako si naveo, razini, to je sve u redu, ali sa druge strane, ja mislim da je jako, jako bitno da se sve te informacije prenosi na mlađe generacije, jel' tako? Ljubuški od davnih dana ima sluha za glazbu. Možemo se u povijest vratiti do 1928. godine, kada se na Humcu osnivaju tri pjevačka društva, ženski i muški i mješoviti zbor, a desetljećima je tu i djelovanje limene glazbe. Onda nas je privukao zvuk jednog limenog instrumenta koji zapravo spada u drvene zbog svoje mehanike. Najčešće je prva asocijacija na džez upravo saksofon. Imao sam prilike biti predavač, radio sam to u mjestu iz kojeg ja dolazim. Ja sam inače iz Koprivnice, trenutno živim u Zagrebu, sviram u džez orkestru HRT-a, Hrvatske radio televizije. I kažem, imam nekog pedagoškog iskustva, radio sam i u glazbenoj školi i radio sam na dosta glazbenih radionica, tako da nekog iskustva što se tiče toga imam, a sretan sam da sam ovdje prvi put i da je, ako mogu tako reći, moja novostečena kolegica i prijateljica, ravnateljica Ivana Šaravanja,
koja je ovo sve organizirala, napravila jedan odličan, odličan, fenomenalan posao za, ne samo za Ljubuški, nego za cijelu Hercegovinu, za cijelo ovo područje i nadam se da neće stati na ove godine, nego da će napredovati, da će ići dalje. Ja sam učenik flaute i pohađam ovdje školu, srednju školu u Ljubuškom. I preko srednje škole u Ljubuškom sam ja zapravo i čuo za ovaj jazz seminar. Nikakve dvojbe nije bilo. Odmah kad sam čuo za jazz seminar, sam rekao da bi baš volio ići na to. I stvarno sam dobro odlučio. Znači, dobro mi se odlučio. Da, da, da. Jako sam zadovoljan. Puno sam stvari prešao u jako kratkom periodu vremena i stvarno ono, prelijepo jedno iskustvo. Pitat ćemo kolegu koji drži instrument čija je naslonca ovdje na vratima. Isto tako, jesi polazan kod škole u Ljubuškom ili si saznao preko nekoga drugog, kakvi su dojmovi? Ja sam Josip Prusina i ne, ja dolazim iz Čitluka i prijavio sam se vama specifično na jazz seminar. Zato što sam vidio na naslonci saksofon. Mislim da su oni vrlo zadovoljni, vrlo, vrlo, vrlo sretni da mogu naučiti nešto novije, nešto drugačije, što je možda nije u nekakvom klasičnoj nekoj izobrazbi u glazbenim školama. U glazbenim školama se više radi na nekom klasičnom repertoaru klasične glazbe, a ovdje se upoznajemo sa, ajmo reći, jednom popularnom glazbom, da li je to jazz, blues, gospel, funk, soul. Znači nešto što ima veze sa improvizacijom. Ljubuški glazbenici se često s natjecanja vraćaju s nagradama, stoga ne čudi da su i s predavačima kliknuli na prvu. Atmosfera je odlična i nadam se da ovo tek početak, ono koliko god glupo i klišejski zvuči, početak nečeg lijepog, ali doista je ova priča tek krenula, jer sad već imam toliko još vizija koje sam podijelio sa gospođom Ivanom. I mislim da će, ako Bog da, eto, biti tek ona platforma da uzletimo daleko. I da još puno ljudi iz vaše regije zavoli jazz ili da priliku jazzu i da ih uvedemo u taj svijet improvizacije, mašte, ljepote i svega što jazz jest. Mogu li ja iz vaše priče izvući zaključak da ste zadovoljni ovim bazenom talenata s kojima radite ovdje? Apsolutno. Apsolutno, znači, isto tako iskreno, nisam nikakva velika očekivanja ja tu stvarao sad. Nisam znao, prvi put sam u Ljubuškom, nisam znao šta me čeka, koji nivo ljudi, glazbenika, međutim tu dođe mali Ivan, ne znam u prezime, 13 godina dečko, i svira neke jazz standarde na uho. Pa ja sam očekivala, recimo po instrumentu, znači imamo bubnjeve, bas gitaru, klavir i bas i kontrabas. Ja sam očekivala, ono, razmišljala sam, Bože, ako bude 3-4 prijave, super, ono, po instrumentu. Međutim, evo imamo, dakle, oko 25 prijava, na klaviru ih ima 11-12, tako nešto. Ima po 5-6 u prosjeku na svakom svijetu, što je zapravo mimo svih očekivanja. I ono što mi je iznimno drago je to da se potvrdilo ono što teza koju mi zastupamo je da ponuda kreira potražnju. Jer nama su svi govorili kakav jazz festival u ovoj sredini gdje vlada, znamo jeli, kakvi trendovi vladaju, kakva glazba se pušta i čime se educiraju mladi u klubovima i kakvom vrstom glazbe. Ne možete očekivati da sva djeca, ne idu sva djeca u glazbenu školu, niti su roditelji svi glazbenici, što je naravno prirodno. Vrlo mali broj se te djece kvalitetno od djetinjstva, dakle kvalitetnu glazbu sluša. I onda smo zapravo s ovim potvrdili da ima potražnje i ljudi će se prijaviti ako im date ponudu. Moja priča sa Ljubuškim počela je prije pune dvije godine, kada sam stupio u kontakt, odnosno kada mi se obratila vaša sugrađanka i ravnateljica glazbene škole Ivana Šaravanja sa sjajnom idejom kako ona želi pokrenuti jazz scenu u Ljubuškom i potaknuti mlade da se bave jazzom.
Ja sam na to reagirao vrlo pozitivno, istovremeno u velikoj nevjerici, rekao, wow, džez u Hercegovini, mislim, predivno, istovremeno, nestvarno, lijepo, i naravno da sam odmah zagrizao na njezin entuzijazam i pridodao svoj entuzijazam, tako da smo Ivana i ja već tada krenuli u aktivne pregovore i dogovore za ovo što se tek sada dešava 2 godine kasnije. Prošle godine nismo imali sreće sa financijama, već toliko smo detaljno sve nešto dogovarali, međutim na kraju nismo eto imali, ona nije doživjela očito dobre, dovoljno podrške ovdje, no ove godine, zahvaljujući gospodinu Toniju Kraljeviću i Ministarstvu kulture, da ne kažem nešto krivo, pretpostavljam da je Ministarstvo kulture, odnosno evo, reću svi oni koji su pomogli da se ovo desi, ali eto gospodin Toni je bio nazočan na prvog dana na radionici, što mi je izuzetno drago. I lijepo vidjeti da su eto ove godine Ivanine vizije ostvarile se i drago mi je da sam ja eto imao tu čast da joj pripomognem u tome. Sa mnom su stigli dečki, odlični vrhunski glazbenici, mogu reći slobodno najbolji iz jedni od najboljih iz regije, a srećom sviraju u mom sekstetu. Improvizacija se nekada u životu može obiti o glavu, ali ona je u džezu nerazdvojan dio izričaja. Mi imamo ovo funkciju u muziki, bas da svira, znači korijeno root od akorda, i uvijek smo tamo da sviramo ove duge note i da pratimo band i da pitamo gitarista koje su tu harme, i oni nam kažu E, A, a ne znamo kaj je, šta je E, koje je A, ili je to dur ili mol, i zato smo sad tu da isto se basisti veže u harmonski smisao i improvizacijski smisao. U biti improvizacija mora biti nešto vrlo jednostavno, znači kreneš s nekom melodijom koju znaš i onda napraviš, ideš namjesto da znaš da ide melodija desno, ovaj put ideš lijevo i vidiš šta se desi. I sve ide na uha i to sad treniramo, da, basistima, eto, posebno je, non stop sviraju samo ove što znaju da će biti, da će svirati, sad sviramo nešto novo i prebujemo taj smisao improvizacije, da. Iskustvo, što više sjajno iskustvo ovdje u Ljubuškom, mislim da na ovom području nigdje ovako nešto još nije napravljeno, tako da čestitke organizatorima iz Ljubuškog, a nama glazbenicima jedno stvarno veliko zadovoljstvo. Što je to privlačno u jazz glazbi, jer imeni ugodi ovdje ovako dok slušam iza zatvorenih vrata? Ovako, jazz je veliki izazov i u tehničkom smislu i intelektualnom smislu. Jednostavno, glazbenici nekad dođu do granice šta vježbaš, šta raditi, a jazz, možemo reći u glazbi, nema granice. Tako da otvara tako mnogo prostora za vježbanje, za rad, veliki izazov za sve nas glazbenike. Broj učenika intenzivno raste, pa se očekuje kako će u novoj školskoj godini glazbenu školu pohađati više od 170 njih. To će s vremenom popuniti neke rupe u području glazbenog obrazovanja i ujedno je jamac novih koncerata publici žednoj kvalitetne glazbe. Ljubuški jazz fest je započeo koncertom Marka Tolje i Big Benda Makarska. Kazali ste sami da je bilo dobro, lijepo, iznad očekivanja, pa čini mi se da je to jedan optimističan uvod vašeg koncerta koji slijedi u četvrtak, dakle polaznici i njihovi mentori. Jeste, dakle jazz festival smo započeli sa tim koncertom revijalnim, a nastavili smo ga sa ovim sedmodnevnim, dakle, seminarom i završavamo ga sa koncertom polaznika. Dakle, formirat će se nekoliko bendova polaznika i nastupit će i naši predavači. To će biti u četvrtak, 29. kolovoza u 21 sat na trgu iza općine u Ljubuškom, i mislim da će biti sjajno, i evo, pozivam i vas i sve vaše gledatelje da dođu na taj koncert.
A sada u nastavku emisije se selimo sjevernije. Kolegica Branka Jukić je razgovarala s novim dopredsjednikom središnjice HKD-a Napredak, Josipom Križanovićem iz Busovače. Napredak ima svoje aktivne i one manje aktivne podružnice, a kako na svoje dužnosti i obveze Napretka gleda naš sugovornik, pogledajmo u idućim minutama. Središnjica Hrvatskog kulturnog društva Napredak nedavno je dobila novo rukovodstvo. Nikola Čiča iz Tuzle izabran je za predsjednika, a jedan od dopredsjednika je Josip Križanović. Priznanje je to svim članovima Busovačkog Napretka za višegodišnje predavne aktivnosti. Upravo zbog toga ova podružnica je nastavila niz formiranja podorganizacije Mladi Napretka, započet prije 2 godine preko Zagreba, Tuzle, Ljubuškog, Beča, Mostara, a sada se i Busovača odlučila na ovaj iskorak. Mogu li ljudi koji su dugo Napredak, ali sada u novim ulogama donijeti nove ili pak stare smjerove, pokazati će vrijeme. Naravno da je to i moje osobno priznanje, ali prije svega priznanje podružnici, jer naša podružnica uvijek je bila istaknuta kao jedna od najaktivnijih. Ja slobodno mogu reći da je to zaista oni top 5, ajde tako da se malo našalim. Evo, i ovaj intervju radimo u našem Hrvatskom napretkovom domu Busovači, koji je samo jedan od 2 doma koji je sagrađen poslije 90. godina, iako je Napredak poznat 100 i nešto godina po svojoj graditeljskoj, da tako kažem, djelatnosti. Evo, jedino u Derventi i u Busovači, da tako kažem, su iznova sagrađeni domovi, neobnovljeni ili renovirani u tom nekom stilu. Naša podružnica, ako u tom smjeru idemo i sa pitanjem, je dosta izgrađena u tom međunarodnom smislu. Prije tog izbora bili smo i na prijemu kod predsjednice Republike Hrvatske, gospođe Kolinde. Također, naši folkloraši su nastupili na međunarodnom otvorenju međunarodnih amaterskih olimpijskih igara EOF u Sarajevu, što je najveći zapravo događaj nakon 1984. godine i gdje je samo jedno hrvatsko društvo zapravo nastupilo, a to je bilo folklorno društvo, Hrvatsko kulturno društvo Napredak Busovača. Imamo izuzetno veliku izdavačku djelatnost. U zadnje vrijeme tu su dosta aktivne naše mažoretkinje. I naravno, na što smo mi svi ponosni, tu je jedino digitalno kino u Središnjoj Bosni, koje funkcionira već 11 godina, što je zaista fascinantan i za mene jako bitan projekat. I naravno, tu je naša zgrada. Pa evo, 300 članova je tu aktivnih u svakom pogledu izvođačkih skupina, tu su naši projekti od Maka, Međunarodne smotre folklora, Božićnog koncerta, niz naših nastupa u inozemstvu i u Bosni i Hercegovini, tako da je kompletan rad podružnici zapravo doprinio da evo i ja kao dugogodišnji predsjednik i neko ko je upravljao i kreirao tu zapravo procese unutar podružnice, bude izabran za dopredsjednika, a ono što je meni osobno još veće priznanje, što je 30 podružnica zapravo me i kandidiralo u toj priči i to je zaista, da tako kažem, jedan kad dođete sa jednim legitimitetom s terena, to je uvijek jedno veliko priznanje za vas, dakle da ljudi prepoznaju vaš trud i rad dugogodišnji u jednoj velikoj organizaciji kao što je Hrvatsko kulturno društvo Napredak. Napose i Središnje Bosne svi su vas delegirali i bili su sretni zbog toga. Međutim, je li to vama i jedna obveza malo veća, da tako kažem? I što zapravo znači dopredsjednik za gospodarstvo? Pa da, vjerujte, To je profesionalno, je li tako? Ne, angažman, ne, nije profesionalni. Nije profesionalni angažman. Moj profesionalni angažman i dalje ostaje ovdje kao profesora. Obaveza jeste velika. Naravno, nakon povlačenja profesora Topića sigurno da dolazi do jedne rekonstrukcije, da tako kažem, i ponašanja i rada središnje uprave, gdje će zapravo i veći broj ljudi sudjelovati, morati aktivno sudjelovati da nadoknadimo sve ono što je profesor Topić radio, ali i da zapravo kreiramo stvari na terenu. Sama činjenica, rekli ste, evo, sve podružnice praktično iz Središnje Bosne su dale tu kandidaturu, međutim to mene ne obavezuje isključivo samo prema Središnjoj Bosni, nego i prema svim ostalim podružnicama. Biti dopredsjednik, u konkretnom slučaju ovo je za gospodarstvo, znači voditi procese kada je u pitanju gradnja, kada su u pitanju gospodarski procesi, što u Zagrebu, što u Sarajevu, i možda ono najbitnije, povrat imovine unutar Hrvatskog kulturnog društva Napredak, poznavajući sebe kao nekoga koja je uspio sve ovo da izgradi i sagradi,
Već u nekom smo planu, kada je evo, baš Središnja Bosna u pitanju, mogu tu i najaviti da ćemo vrlo brzo, za 15 dana, predsjednik gospodin Čiča i ja, i vidjet ćemo još koje iz delegacije, doći u Središnju Bosnu i otvoriti različite teme u podružnicama. Prije svega kada je u pitanju povrat imovine, znači u svim našim gradovima Središnje Bosne, rekonstrukcija imovine, i evo mogu slobodno reći da ja imam jako dobre informacije već vezano oko toga, znači imamo mi određene procese koje ćemo voditi i u Kiseljaku, i u Vitezu, i u Travniku, i u Bugojnu, i u Jajcu, evo to su neke sublimacije trenutne na terenu gdje će Središnja uprava aktivnije zapravo nastupiti zajedno s podružnicama kako bi tu imovinu vratila, zaštitila i naravno obnovila i stavila u funkciju ljudima koji jesu tu u lokalnoj zajednici. Evo, to je neka namjera, da tako kažem. Vidjet ćemo koliko ćemo u tome uspjeti, koliko ćemo imati i podršku sam političkih, da tako kažem, ljudi iz politike evo, i u Središnjoj Bosni i šire, ali uzimajući obzir da je Napredak jedna zaista velika, široka baza i jedino hrvatsko društvo koje zapravo već toliko godina bavi se ne samo kulturom, nego i stipendiranjem i učenicima i đacima i graditeljstvom i u poplavi ovih novih civilnih udruga, da tako kažem, mi često komentiramo da danas 3 čovjeka naprave udrugu u svojoj kući, mislim da Napredak kao nacionalno društvo tu mora iskočiti u tom nekom elementu. Ne treba posebno naglašavati koliko je Napredak važan, napose za manje sredine, da tako kažem, kada su u pitanju događanja iz područja kulture. Međutim, što s onim glasovima koji kažu da bi to trebalo malo okrupniti, da bi trebalo biti veće manifestacije, većeg umjetničkog dosega, a zapravo Napredak je i zamišljen kao djelatnost iz oblasti kulture za običnog čovjeka. Da. I još pod pitanje, hoće li ipak biti osvježenja kada je u pitanju programska aktivnost podružnica? Pa osvježenja će sigurno biti, apsolutno ne sumnjam u to. Evo, mi smo sada završili projekat koji smo prošle godine krenuli, to je sufinanciranje rada naših podružnica, to smo prvi put krenuli prošle godine. Ove godine smo imali javni poziv svim našim podružnicama gdje su podružnice mogle prijaviti svoje projekte koje bi mi zapravo financirali, naravno ukoliko smatramo da taj projekat je zaista vrijedan i značajan, ne u široj nego u toj nekoj lokalnoj zajednici. I to nam se prošle godine pokazalo kao fantastična stvar. I ove godine imali smo 24 podružnice koje su aplicirale, vidjet ćemo na prvoj sjednici Središnje uprave, donijet ćemo odluku o tome ko je prošao, jesu li svi prošli ili vidjet ćemo kako će već komisija, odnosno povjerenstvo koje je zaduženo za te stvari, ali ljudima na terenu, pošto i ja dolazim iz male podružnice, ljudima, recimo male, iako veliki je radom, ali iz malih gradova, pazite, kada su u pitanju te programske aktivnosti, pitanje koliki je značaj rada podružnice u velikom gradu i u malom gradu. Rad podružnice Napretka, recimo u Kiseljaku, Busovaću, Vitezu je sve kada je u pitanju kultura. Evo imate Vitez jedan kao fantastičan primjer. Uključilo se dosta mladih ljudi, aktivne sekcije, predsjednik Kupreškić jako dobro radi, svakog četvrtka imaju, ja često budem tu i to je fantastično. Za jedan grad to je sve. Takvi neki događaji u velikim sredinama, Zagrebu, Sarajevu, naravno da bi se utopili, bili bi jedan od događaja, ali zapravo ljudi u tim velikim gradovima imaju taj sadržaj i kroz muzeje, i kroz kazališta, i kroz kina i tako dalje. I bi oni trebali malo drugačije promišljati na dobrobit manjih sredina. Baš tako. A ne, recimo, sve bi se trebalo i Napredak sad podržati Sarajevo Film Festival ili što baš ja znam. Da. Da, jako dobro ste to rekli. Znači, mi možemo sredstva inicirati u neki jednogodišnji projekat. Mi imamo na nivou Središnje uprave projekte poput Božićnog i Uskršnog koncerta, imamo velikih projekata izdavačkih i tako dalje. Međutim, značaj Napretka je upravo to. Napredak je zamišljen kao društvo u narodu običnog čovjeka. Znači, izdati knjigu u Busovači, o busovačkoj tradiciji, ili u Kiseljaku, o Stečcima, ili, ne znam ti nija, evo, na puno tih, tako kažem, ili evo zbirku pjesama, zadnja stvar koju smo, to je velika stvar za malu sredinu. Znate, prije par dana sam bio kod Framirka u Derventi
gdje je ostalo... Mirko Filipović vodi podružnicu u Darvenu. Tako je, to je naš član inače središnje uprave, gdje je tamo ostalo možda 1000 do 2000 Hrvata i gdje imate u centru grada završenu zgradu, napretkovu zgradu. I to daje jedan poseban značaj u takvim sredinama. Ili recimo evo što je meni ostalo u lijepoj uspomeni, kada bi jedna mlada umjetnica, Kristina Livančić, recimo, iz Viteza imala prigodu da nije napretka, kada bi dobila prigodu da uradi onu prekrasnu skulpturu od žice Marka Martinovića baš, cara. Eto recimo. Baš tako, evo to su sve primjeri, mi možemo bezbroj. Često mi čujemo napredak možda ne radi velike manifestacije, ali evo, barem moje mišljenje u toj priči i mislim da generira mišljenje podružnica. Evo, imali smo znači Marka Martinovića cara u Vitezu skulpturu i događaj, znači jedan događaj koji je postao tradicionalan, kojeg vodi gospodina Anto Zirdum i fantastično to rade, ali recimo imali smo i u Kiseljaku prije nekoliko mjeseci otvaranje spomenika Jozi Penavi. Također jedan fantastičan događaj gdje evo, zahvaljujući aktivnosti i načelniku i općini i našoj aktivnosti, naravno i napretku i njegovom predsjedniku, gdje je jedan lijep i prekrasan trg, mislim, Jozo Penava je svakako institucija koja zaslužuje tako nešto. Tako je, i ajdemo privoditi razgovor kraju. Isto jedna lijepa inicijativa potekla je iz vaše podružnice, osnivanje pod organizacije, može li se tako reći, Mladi napretka. Da. Pojasnite nam malo to. Pa evo, ne bi baš rekao da je inicijativa iz naše podružnice, malo tu ispravku da ne bi se sad krivo to protumačilo. Rado. Mi smo unutar napretka već prije 2 godine, više od 2 godine, formirali Mlade napretka. Imali smo skupštinu u Zagrebu, skupili smo veliki broj mladih ljudi iz naših podružnica koji evo imaju određene, da tako kažem, afinitete ka radu svojim podružnicama i da to nekako sklope u jednu cjelinu. Izabrali smo i predsjednika, odnosno oni su izabrali predsjednika, mladog gospodina iz Tuzle, vidite, sve otišlo Tuzli, ja ću i sad malo zezati, ali dobro, mislim, gospodina Roberta Petrovića, evo, koji jako dobro radi, i oni zapravo projiciraju sada te aktivnosti na terenu. Mi smo četvrta ili peta podružnica koja je osnovala Mladi napretka. Već smo imali par sastanaka, par projektića, djeca se interesiraju, pokušavamo na tim sastancima dati tim mladim ljudima nekako, da tako kažem, jednu sinergiju, pokušavamo i dati put, oni svi idu na fakultete, idu u velike gradove, da se spoje sa ljudima koji su u napretku, ne samo sa mladim ljudima, nego, znate, članovi napretka su od akademika, profesora, političkih dužnosnika i tako dalje, kako bi kroz tu pripadnost napretku i oni na fakultetu, da tako kažem, imali određene beneficije i prednosti, ali kako bi oni stvorili određeni krug ljudi koji će sutra, oni nas moraju naslijediti, on će kroz taj krug ljudi sutra projicirati svoju djelatnost i promišljanje, razmišljanje. Da, i mislim da je to jedna fantastična ideja, normalno da u startu, pazite, uvijek ima otpora na neke stvari, obično se stariji bune kada mlađi, ali evo ja kao profesor to mogu samo gledati sa pozitivne strane. Hvala vam najljepša za ovaj razgovor. Hvala vama. I poštovani gledatelji, pa je kraj današnje emisije. Ostavili smo jedan razgovor, meni posebno drag, s našim današnjim gostom. Ne treba nam poseban povod kad malo razmišljamo o njegovom životnom profesionalnom djelovanju. Svećeništvo, psihologija, pisanje, pjevanje. Mislim da je to dovoljno razloga da po prvi puta raduje me, iako s jedne strane dugo smo se dogovarali, što je u našem programu na Radio Televiziji Herceg Bosne Frašito Šimun Ćorić. Dobar dan i dobro nam došli. Bog dobar dan vama i hvala na pozivu i svima koji nas gledaju i slušaju. Evo, ja nisam znao zapravo kako bi počeo ovaj uvod. Puno je razloga za naš razgovor, to su uvijek prijateljski razgovori, ali nažalost oni su uvijek bili ili telefonski ili mailom. Sada smo se konačno sreli ovdje, vi ste kod svojih u Brotnju, u Paoči. Ja tu dolazim češće, ali kratko. I onda teško je to sastaviti, ako se jednom potrafimo da onda prođe nekoliko mjeseci da opet pa ne čujemo se, ne vidimo se i u druge obveze i tako onda ne stignemo. Ali ovo i meni je vrlo drago da smo danas ovdje uspjeli najce 10-15 minuta. Punite li ovdje svoje baterije? Apsolutno, tu ja dođem, uvijek kad me pita neko kako sam, puno bolje kad dođem doma ovako. Pretpostavljam da su to ona velika obiteljska druženja. Pa upravo tako radimo, to je tradicija kod nas, svi se iskupimo, velika smo obitelj i onda je to najslabije
slađe, bar tako preko ljeta dva tjedna, da se nađemo na okup svi 20 više. Nas. Evo i za vrijeme naše TV nekako se nismo uspjeli dogovoriti, svatko je bio u svojim obvezama. Vi ste u međuvremenu, ako se ne varam, to je bila 2018. godina, dobili nagradu, vašu čitluku od općine, kao osoba s posebnim zaslugama, tako kaže, zbog životnog dijela. Mnogi ljudi dobiju te nagrade, nekada se pitamo i zbog čega, ali vi ste to zaista zaslužili. Kako Frašito, kako čovjek može imati toliko interesa? Je li vas uvijek tako odvlačilo na sve strane, i glazba, i intelektualni rad, i pisanje, i evo i na kraju i svećeništvo, što možemo da. Ne na kraju, nego staviti na prvo mjesto? Tako je. Ma, ja to zapravo gledam sve kao jedan mozaik mog djelovanja. Ne vidim to kao različitost, nego nešto što se uvezuje zajedno. Jer uistinu kad gledate i sa znanstvene strane i sa praktične, psihologija i teologija imaju toliko toga zajedničkog. I danas je to veliki hit u znanosti. Tamo gdje se popunjavamo, gdje ne miješamo se jednim drugima u područje, ali pomažemo jednim drugim na puno polja. Tako da je to sjajno. Pisanje odmah nam uklapa u to, glazba isto tako. Tako da je to meni sve zapravo u mom svećaničkom djelovanju nekako se sjajno popunja. I to je nekako samo od sebe došlo. Da. I neke stvari, glazba mi je bila u početku hobi, poslije je bila postala puno ozbiljnija stvar, ali s nekim stjecajem okolnosti, kako se stvari razvijale. Tako da sam sretan da je to tako i vidim, imam puno bolji utjecaj, mogućnost serviranja, poruka, različitih povezivanja s ljudima, kad je ovako sve uvezano zajedno. Kako se ono kaže, tko pjeva dvostruko moli, ili tako? Pa i to se rekne, znaš, ili ko pjeva zlo ne misli, ili se, ja nekad reknem, ne pjevam zato što mi se pjeva, nego što imam nešto reći. Zanimljivo. A možemo se mi osvrnuti, ne mirujete ni danas. Ovdje ste nam donijeli neke svoje recentne radove, ja ću ih pokazati prema kameri, a mislim da će našu publiku najviše zaintrigirati i zainteresirati njihovi nazivi. Kako uspješnije kvariti međuljudske odnose, psihološki, teološki pristup bolestima duha? Da, meni je drago da je to u izdanju Glasa koncila i Fram Zirala. Evo, već drugo izdanje i praktički sprema se treće. Jer na vrlo veliko odziv je naišla ta studija, koja je pisana onako malo i populistički, da mogu razumjeti ljudi koji inače nisu psiholozi ili teolozi. U psihologiji jasno je, kad je govor o devijacijama i bolestima koje liječi psihijatrija ili lijekovi ili razgovorna terapija, pokazalo se, posebice u zadnjih 30-40 godina, da je velik problem što ćemo sa duhovnim opterećenjima. Šta će ako je neko sklon stalno laži ili kleveti? Niko ne ide psihijatru zato što kleveće je dobro. Da. Ili što je zavidan. A to kvari nevjerojatno međuljudske odnose. Ili ako je u jačoj mjeri, to kvari i oštećuje psihu i onoga ko, recimo, kleveća ili zavidi, ili onoga na kog se to odnosi. Tako da sam ja iskoristio prigodu i izabrao najčešće u literaturi 15-ak tih duhovnih bolesti, opterećenja. Drago mi da su izdavači stavili to na naslovnicu, evo, možete vidjeti. Dakle, danas sam naslovnica knjigu prodaje, znate kako je. Pa i to. I kad ljudi nisu tolerantni, i kad ljudi propuštaju, čine grijeh propustom, i kad su ljudi osvetljivi, sve to kvari međuljudske odnose. Ja sam stavio izazovno kako uspješnije kvariti međuljudske odnose. To znači, ako hoćeš nauditi sebi i drugima, onda kvari. Da. U silnim knjigama neke samo pomoći danas, jedna ovakva literatura dobro dođe, ali ja bih se vratio na riječ komunikacija. Ne znam, danas mi se čini u toj silnoj komunikaciji od mobitela pa nadalje da nam baš fali komunikacije. Vi ste čovjek koji prati i medije, koji prati i sve. Evo, kažete nam i sa psihološke strane, imam dojam da se kritika nekada govori samo radi kritike, znate, ne ono bratsko opominjanje kako ide, idem brata opomenuti, pa ako me ne posluša, nego ono kritika radi kritike bez zajedničke komunikacije. Ja tebe neću pitat što ti misliš, ja tebe neću pitat što ti misliš, nego ćemo se samo tući svojim argumentima. To je široko. A to nigde ne vodi.
To je široko područje, ali u komunikaciji, u odnosu ovakvima o kojima vi govorite, nužno je ovo. Ako čovjek kritizira, da mora na taj način, ništa ne prešutite, ali na taj način reći da dobronamjerno druga strana to može prihvatiti. Jer ako ćete vi svojom kritikom razljutiti još više nekoga, vi znači, ste, niste popravili situaciju. Niste pogoršali. E sad ja vidim manu kod naših medija. Razočaran sam sa hrvatskim medijima. To je nevjerojatno negativno usmjerenje, kritika radi kritike. Možete pročitati naslov jedan, a kad pročitate tekst ništa od te tvrdnje u naslovu. Dakle, to je nevjerojatno kako su neprofesionalni dobar broj naših medija. Neprofesionalni. Naravno da tu sad igra ulogu njihova trka da prodaju novinu, da izazovu senzaciju, da nekako ljudima serviraju nešto što nema nikakvu vrijednost, a prešute one druge stvari. Dakle, tu se vidi niska, kako ja živim dugo vani, vidim veliku razliku između stranih medija koje pratim, prilično dobro, i medija recimo kod nas. Istina, u ovom postkomunističkom vremenu i kad imaš tek državu, nije lako. I onda tu ljudi još nisu naučili. Onda to su klanski poslovi. Vi znate po dnevnim novinama otprilike unaprijed kako će neko pisati. Otprilike, od određenih novinara unaprijed možete znati koje čitate, recimo mjesec, dva dana. Već znate u kojem će pravcu on pucati ili ona. Da, dakle, iz kojeg će kuda obratiti određenu temu. Tako je. I to je sad problem. Dok vani to nećete vidjeti. U većini slučaja ima iznimaka. A možda vam je to jedan začarani krug, morate brzo reagirati. Inače će vas drugi prestići, a nemate vremena provjeriti neke stvari, a opet ako zaostajete za drugima, gubite financijski kolač i to je odlično. Cijelo vrzino kolač. Odlično, i to je dio toga. Možemo mi i na onu drugu ljepšu stranu ljudskog duha, da tako kažem, umjetničku, a ja ću opet posegnuti ovdje za jednom zanimljivom knjižicom koja ima atraktivan vizualni identitet. Jedan čovjek, mladić, u nekoj povijesnoj nošnji, kaže naš čovjek. Kravat. Da. Rašito, što ste ovdje radili? Ma to je jedan povijest. To je također nešto novije. Ta je tamo nedavno izišlo u izdanju u Splitu naklade Bošković. Dakle, Kravat je povijesna ličnost. Zove se Janko Šajatović. Skoro prije 400 godina je išao iz obitelj Zrinskih, ga je poslao na zahtjev njemačkih vladara da im pomogne u borbi protiv Turaka jer su imali odlično iskustvo. I to je vrlo neobičan čovjek. I kad sam ja obilazio krajeve u kojima je on živio, tamo onda sam mislio napisati jedan putopis. To je bilo prilično davno. Ali onda sam vidio da mi je to puno više i značajnije od putopisa. I tako je nastao taj roman za sadašnju i bivšu mladež, naš čovjek Krabat, jer oni su njega pamtili ne kao Janka Šajatovića u Masa naroda, nego Kroat, u to vrijeme Krabat. Za njih ima bio Hrvat i gotovo. I danas imate vi tamo i žvakaću gumu Krabat i osmogodišnju školu s njegovim imenom. I pokopan je tamo u njihovoj crkvi. Spašavao je život tih kneževa u ratu s Turcima par puta. Jedan vrlo neobičan čovjek, uskok. Po starini se vjeruje, oni su protjerani najprije s Neretve, bježali su u Dalmaciju, Klis, pa iz Klisa premješteni su kasnije naši uskoci u Žumberak. I on je školovan bio jedan od najboljih vojnika u ekipi Zrinskog u Karlovcu i odatle je otišao u Njemačku i tako to je jedna neobična priča, njega smatraju čarobnjakom. Ako smijem jedna rečenica koja privlači pozornost, kaže ovo nije priča o nekom samo za zabavu djeci i odraslima, izmišljenom liku, nego baš o jednom stvarnom, ali toliko neobičnom čovjeku da su ga mnogi držali i pravim pravcatim čarobnjakom. A izabrali ste odličnu rečenicu. To je, tako da je, a što je najzanimljivije, zamislite, čovjek je živio prije 400 godina. Da. I on je danas toliko in, toliko popularan. A kod nas se vrlo malo pisalo o njemu. Ja mislim da je ovo sad prvo dijelo o Krabatu kod nas. Ja sam kombinirao tu malo i povijest. Prvi glas. Jer o njemu ima legendi i puno. E sad kad pišete roman, onda probate to isplest. Nekako da bude, da zgodno njegov lik i djelo predstavimo, da ništa ne slažemo, a opet ima malo vila i noćnih igara i neobjašnjih fenomena. Evo jedna lijepa literatura za preporuku u svakom slučaju. Hvala. Bez obzira bilo ljeto ili zima.
Ja prije ovih modernih medija, prije interneta, fra Šito Ćorića pamtim samo s recimo omota nekih kazeta kuće. I to je uvijek bilo u franjevačkom habitu i s gitarom. Točno. Se zasvira danas nekada. Je, svakako. Radi, ja sam stalo s glazbom, malo manje nastupam i ja i zajedno moj kolega fra Radovan Ćorić, koji je zarevački fratar i rodom iz Iloka. Mi smo se upoznali na teologiji i tako dalje. Dakle, naprosto zbog drugih različitih obveza, jer dolazim tu i predajem i u Zagrebu još uvijek i tako, psihologiju, ali sam zadržao taj stil i rad na glazbi. Jer sam vidio da se to dobro prima i zato sad zadnjih godina, vidjeli ste, imam mjuzikle koje sam objavio, posvetio sam kardinalu Stepincu jedan mjuzikl, pa onda jednu božićnu priču, pastirska večera. Evo ovdje imamo priču o čudesnom mladiću koji je postao svetac. Evo, to mi je drago da smo to uspjeli objaviti. To je dosta išlo u dva izdanja. To je izdanje Croatia Recordsa, jedno je drugo švicarsko-hrvatsko izdanje. Imam tu unutra Zlatka Vitez, Anju Šovagović, Joška Ševu, ostalih puno još ljudi koji sudjeluju i pjevača i tako. I tako da je objavljeno i glazba i video zajedno. I veselim se, dakle, više tako, to mi je sad lakše nego putovati po koncertima, nego studijski snimiti i u posljedice kad orijentiran sam na dramski program. A koliko ste zapravo duboko u glazbi, ja čak mislim da puno naših gledatelja to i ne zna, bili ste dobar prijatelj s pokojnim Arsenom Dedićem. Da, on je bio prema meni jako dobar i kad sam se ja vratio, dok sam još studirao u New Yorku, onda je pokojni Josip Turčinović iz kršćanske sadašnjosti pokazao njemu neke stvari. I onda je on rekao, kad Šime dođe u Zagreb, nek mi se svakako javi. To su one stvari koje su bile zabranjene iz početka. Tako je, nešto. Mi ćemo pobijediti, smo pjevali pa Kroaciju, pa još nekoliko stvari koje on, nisu tada sve ni prošle koje smo snimali. I onda sam ga imao sreću upoznati i onda mi je on rekao, ma to su dobre stvari, daću ti najbolje muzičare. I on me upoznao dan sa Stipicom Kalođerom, sa Hrvojem Hegedušićem, sa pokojnim Matom Došenom i rekao je, isplati ljudi se. Ljudi koji znaju svoj posao, da. Tako. Ili recimo prve svoje zvijezdi snimali smo, on mi je dao i dobre, uživo smo svirali. Zanimljiva je pojedinost, tada je bubnjeve svirao Stavros, zvao se Milo Vasić. I to dobar bubnjar je bio. Jako dobar bubnjar i neki su se bojali da stavimo njihova imena na LP. On je rekao, pišite imena, tako, jer je to pravo njegovo ime, Milo Vasić, a on je poslije uzeo Stavros. Dakle, to su, jednom kad uđeš u taj krug, onda je to išlo puno, puno lakše, a zahvalan sam Turčinoviću što je iza mene stala kršćanska sadašnjost, pokojnje Josipu Turčinoviću koji je vodio kršćansku sadašnjost. Govoreći o vašim početcima, bacite li nekada oko ili bolje reći uho na mlade hercegovačke franjevce koji su također glazbeno obušali, fra Marin Karačić, Zvonimir Pavičić i tako. Tako je. Pošalju mi kad nešto iziđu, znati željen sam, ali nekako ja uvijek njima govorim da mi je draža njihova glazba od riječi. Ja inzistiram puno na tekst. Čini mi se da se duhovna glazba nekako vraća, pa vidjeli ste što je Laudato TV napravio s koncertom u Zagrebu. Da, pa to je. Nekako se duhovna glazba vraća ne bilo kako, nego kroz mlade ljude. Da. Ja mislim da je to nevjerojatan izvor uvijek. Vidim u svemu podlogu ipak negro spirituosa, crnačkih duhovnih pjesama. To je jedna tradicija iz koje nekako svi zobljemo, svi iste zobnice uzimamo, ideje, možda napjeve, ne toliko napjeve, imam, dosta su osobne stvari, utječe kultura, kraj iz kojeg potječeš, dalmatinski melos, hrvatski, starogradski, pa ona šansona. Ne možete vidjeti danas u Hrvatskoj, kad se govori o šansoni, ne slušati Ibricu Jusića, Arsena Dedića ili u svoje vrijeme Hegedušića. Dakle, da ne nabrajam Zvonka Špišića. Dakle, tu ima jedno nasljeđe koje ne možemo zaobići. I ono je sjajno. Ne treba izmišljati toplu vodu. Ono nadahnije, ali svatko unese sebe negdje u to područje. Ja bih se za kraj ovog razgovora opet vratio na njegov početak. Na Paoču, možda čak naši gledatelji ne znaju, jedan od vaše braće je i Valentin Ćorić. Tako je. On je svoje haške dane izdržao, sada je došao tu. Jedno ljudsko pitanje, kako se osjeća? Zapravo, kako se osjeća sa svojom obitelji opet? Ma, u obitelji vrlo dobro. I hvala Bogu da je tako, da je došao živ i zdrav.
On je definitivno žrtva Haškog tribunala kao i dosta drugih. Uzmo samo da je naših 13 odvedeno u Hag i poslije pušteno bez isprike kući nevino. 13 ljudi. A neću o presudama govoriti ništa. Valentin je dobro, on je još zabranu da ne smije javno nastupati ni govoriti. Okay. To je ne takva diktatura Haškog tribunala. Mislim da smo svi sretni da je s nama i da je on sretan što smo mi s njime. To je glavno. I zahvalni smo Bogu za to. Hvala vam na tome. Što reći za kraj ovog razgovora nego Frašito Ćoriću. Ne Ćoriću, nego Ćoriću. Puno hvala što ste izdvojili vrijeme za Radio Televiziju Herceg Bosne. Budući da je ovo kraj emisije, ja bih se prostio s jednom vašom pjesmom koju ćemo čuti. Meni osobno nešto najbolje napisano u Hercegovini. Hercegorčina. To ste napisali koje godine? Hercegorčina, ne mogu sad to što reći godinu, ali to su 80. godine. Čak je citirana i u HNK. Je, točno. 80, prije 30 godina. Eto. Barem prije 30 godina. Mislim da će za jedno lijepo ljetno popodne sjesti ova pjesma, mi se vidimo nekom drugom prigodom. Marko, puno vam hvala i još jednom pozdrav svima koji nas slušaju i gledaju. Time se i odjavljujemo. Poštovani gledatelji, svako dobro i doviđenja. Ispleteno za stolac ti dade. Na Neretvu i drugdje ti se šutljiva nasloni i okameni. I zagazi u vječnost kamen s kamenom ispod ruke, lica sunčana i vedra. I onda tu iz kamena dahnu jugo, puhnu bura, otvori se more za moje lađe, za moja jedra. Jest, i tad je vina bilo, i tad se gangalo, vazda čekalo i snilo. Ambari prazni, gola brda, pašnjaci škrti bez stada, bez krda, štitovi kameni kamenog svijeta, gramzljivosti tlačitelja tvojih, jedina osveta. Jer jedino kad nisi imala ništa, ništa ti uzimali nisu. Ipak omladiće se mnogi na tvom panju, isprepletu topla srca na tvom trsu, zamirišu nam tijela metvicom, duhanom, pod voznicom ožive nam sjela s jenovitom mjesečinom, zacijeljenim žuljim na žuljavom dlanu, pogačom i lukom, bolima kad stanu. A za drage nam daleko zaliju se molitve i žudnje, bukarama nazdravice sa sinije, sa stola. Orose se i zasjaju oči kao rosnog jutra tek ubrana crna prošip i starog krtola. Gle, ti se ne daš ni zemlji ni nebu, jer kamen ne preda ni pred carem ni pred topom. Prkosit ćeš svakom, prezreti ćeš oba, a ako ikad umreš, rodit ćeš se sretna, prijeći u meteor, letjeti vječno iznad svoga groba. Ma neće biti i nije mirna, ali jest kao janje zalegla Hercegovina, Hercegorčina ispod Ivana.